I dok su jedni već u Njemačkoj, dio navijača je na put za Hamburg krenuo danas. Autobusima, vlakovima ili osobnim automobilima. Navijači putuju gotovo 20 sati. A sve samo kako bi podržali vatrene u susretu s Albancima. Više Lucija Ptičar. S kartom u džepu za okršaj s Albancima, Denis je u zadnji tren stigao uhvatiti vlak prema Hamburgu. Hrvat sam bio i Hrvat ću biti, živjela Hrvatska. Traje isto koje avionom, a 400 euro jeftinije. Tako da dečki su otišli s kombijem, evo ja nisam mogu zbog posla, pa sad pićem gore dati podršku pa da vidimo. Možda bude bolje navijenje nego u Berlinu. A da bi pružili podršku vatrenima, dio navijača na 1300 km dug put iz Zagreba do najsjevernijeg grada u kojem se održava Euro krenuo je automobilima. Krenuli smo iz Zagreba jutros oko 3 i očekujemo da ćemo doći do 5 poslije podne danas na mjesto. Nakon dva dana vožnje Mini Cooperom iz 96. ukrašenim kvadratićima utakmicu čekaju i blizanci Mate i Luka. Evo ga ljudi! Motor radi ko urica. Mini radi ko pištolj i nismo za sad imali nikakvih problema. Nadamo se da će tako i ostati. Policija nas nije zaustavila. Zapravo se svi iznenade kad vide pošaranog Minića u kockice. Njemačke kobre. Tako da nam se svi smiju. 10 godina nisu razgovarali, pomirili su se lani na 30. rođendan, a put je, kako kažu, protekao bez većih problema. Jedini problem kad imamo sa curama. Brave su već promijenile doma, tako da kad ćemo se vraćati, morat ćemo doći s pajserom da uspijemo ući u stan. A prije vatrene atmosfere u vlakovima prema Hamburgu hlade se Hrvati iz Njemačke. Čeka nas dug put, kao i uvijek do sada, ništa ne želimo za naše dečke. Na visoke temperature sutra od 13 sati, kada kreće zagrijavanje na glavnom zagrebačkom trgu, ne bi se trebali žaliti navijači. Naši ugostitelji su ovdje, mogu se osvježiti sa hladnim pivama, a isto tako klincima smo pripremili osvježenje u obliku malih bočica vode i isto tako imaju i slatkiše. Pa ni najavljenih 33 stupnjeva u 15 sati za vrijeme utakmice neće utjecati na navijanje. Kakvi god vatreni bili, uvijek ćemo mi biti uz njih i pa makar bile i visoke temperature. Zagrijan, on će gledat tamo padale sjekire. Pitali se Albance koji rade u Hrvatskoj, sutra će se na terenu tresti mreža, ali vatrenih. Očekujem da će biti, bit će gusto sigurno. Hrvatska kao ekipa je puno bolja i kvalitetnija, ali mislim da Albanija da će biti na veliko iznenađenje. Albanci se mogu nadati, ali sutra će sve osim pobjede Hrvatske biti iznenađenje.